najveći put. Toga, hvala vam svima koji ste ovdje danas. Zajedno sa mnom. Neka to bude poziv, oni koji nisu tu, to su da bili. Zajedno, ovo mjesto obilježimo i našim Hrvatskim, prvo će to sudjelujemo u izgradnji hrvatskog zajedništva koji će moći osigurati slobodu hrvatskom narodu u ovom drugom poluvremenu ispada rata u kojem je koristimo drugu municiju koja je puno opasnija i perfidnija. Stoga ne želim držati nikakav politički govor jer mislim da je ovo mjesto prijateljstva, spomena, ali mjesto pozdravljenja svima onima koji su osjetili domoljubi da imaju ono što se zove odgovornost da daju svoj doprinos u daljnjoj borbi za slobodu hrvatskog naroda. Hvala vam lijepo. Braćo prvaši, pozdravljam vas u ime HČSB-a Bosne i Hercegovine. Skupili smo se na ovome mjestu pod ovim križima gdje su prije 20 godina jedna naša braća Hrvatska, pripadnici hrvatskih obrambenih snaga, koji su bili prva organizirana oružana postrojba u Bosni i Hercegovini. Prije nego je utemeljena armija Bosne i Hercegovine i HVO. Vraćali se sa sastankom u Tartu, učali su ubijeni u zasjedi na ovome mjestu od hrvatske ruke. Nisu 20 godina poslije, nisu procesuirani počinitelji. Nevina krv naših učenika Matije za pravdu. Nevina krv učenika je, međutim, sjeme domoljublja. Danas, 20 godina poslije, mi nastavljamo izračimo da njihova žrtva nije bila udana. Ideja pravoslavlja je utemeljena na pravoslavlju dr. Ante Starčević. Praktički primjenio ovdje. Da bi znao se da je pravoslavlju a neko da je pravoslavlju zato što je to dao učinni vaš Kraljević Vjero. Kao čovjek koji je bio prvi član ondašnje najveće klasne organizacije prava u vrijeme dok je naša odgovornost kročila da se može napraviti na čarobnom odnosu u Bosni i Hercegovini. Oni koji su osnovni spominjati ime njegovo. Tomaš Kraljević, najveći član i bila zastupnike u ime njih sami. Nikada ne bi pristao biti izdajnikom svog naroda, a svetog Judinić Vuka je neki posljedao federalnom parlamentu i se bi osudio. Dragi prvaši, mi iz Hrvatske čiste stranka, stranke prava Bosne i Hercegovine, ćemo nastaviti njegovo djelo. Stvar je, vjeruje u jednom narodu, njegova osobna intimna stvar. U političkom smislu prvaštvo je naša religija. Niti za svoju vladu, nećemo uvrti našu dogmu. Nikada povijed ne stvaraju sluge. Na mrtvoj straži stoji vođa, rodoljubio se srci mjeni. Država se samo mačan stvara. Prvi su stvara, Ante Paračika. Ta politika nije bila hrvatska, ona nije bila kravaška. Ona je bila izdajnička u svome korijenu, imala je svoj plan, pljačku. Nakon pogibije, mlada
Kraljevića, sva njegova načela su bila zapostavljena, krenula je u sve u drugom smjeru.